Vodovod je ovo priznanje dobio još prije 3 godine, a njime je pokriven popriličan broj aktivnosti koje ova tvrtka radi. Certifikat koji nema puno tvrtki, ne samo u Hrvatskoj, nego i u ovom dijelu Europe, potvrda je kvalitetnog rada vodovoda. To je vodovod Dubrovnik ponovno dokazao kako se pridržava najviših standarda pri upravljanju sigurnosti vode. Mi od 2014. zapravo imamo ovaj certifikat, a on potvrđuje da su sve aktivnosti vezane uz zahvaćanje, kondicioniranje i distribuciju vode za ljudsku potrošnju u skladu sa zahtjevima norme ISO 22000 i HASA plana. Certifikat je jamstvo i tehnološkog dosega vodovoda. To zapravo ukratko znači kako smo u korak sa svjetskim standardima kada je riječ o opskrbi vodom. To jeste da smo dokazali da imamo kvalitetnu kontrolu u svim dijelovima lanca kojim prolazi voda, od samog izvorišta do krajnjeg korisnika, uspješno dovršenim ovim procesom ponovnog dobivanja certifikata na rok od 3 godine, još jednom su potvrđeni visoki standardi našeg rada i brige za zdravlje potrošača. Važno je nositelju certifikata ulagati i u tehnologiju i u ljude. Mislim da smo mi jedni od prvih koji su dobili ovaj certifikat. Mi smo u sklopu ovog certifikata trebali unaprijediti i naš laboratorij, u sklopu čega smo i u naš stručni tim doveli i docenticu, doktoricu znanosti Selmu Čustović, koja kvalitetno prati cijeli sustav kvalitete vode. A docentica se dokazala u sve samo ne jednostavnom poslu. Mi smo uložili veliki napor da zapravo poboljšamo sustav dezinfekcije, da pojačamo kontrolu. Znači, u tom smislu danas se radi puno više analiza sirove vode i vode iz vodovodne mreže. Danas se rade dodatne analize. Mi danas imamo gotov cjelokupni sustav pokriven, odnosno umrežen u sustav daljinskog nadzora i upravljanja. No, tu nije kraj projektima koji se provode, a doveli su do ovog vrijednog priznanja. Mislim da smo postigli jedan vidljiv napredak. U konačnici mi smo u posljednje 3 godine uspjeli riješiti problem utnoće na području vodoopskrbnog sustava Dubrovačko primorje. I mi smo zapravo na lokaciji vodospreme Topalu gradili jedan ultrafiltracijski uređaj, čime smo riješili mutnoću, a u tijeku je izgradnja uređaja za preradu pitke vode, čime ćemo mi zapravo i na području grada Dubrovnika riješiti ovaj problem. Unatoč dobrim rezultatima i ova tvrtka ovisi o raspoloženju lokalne politike, pa je za nadati se kako će voda i nakon izbora teći.